Što se tiče afere HEP, evo, tjedan dana nakon one uskovitlane atmosfere, šuma na vezi, velike galame koje su dežurni bukači dizali, sad već raspolažemo nekim činjenicama na temelju kojih možemo trezveno iznositi podatke. U jednoj notornoj činjenici u kojoj je Domovinski pokret davno govorio i iznosio svoje stavove, ja neću puno trošiti riječi, samo ću naglasiti to da je predsjednik hrvatske vlade, gospodin Andrej Plenković, demonstrirao jednu nesposobnost u upravljanju hrvatskom državom, to je bjelodano. Zbog toga smo u Saboru početkom godine podnijeli interpelaciju, odnosno zahtjev za njegovom smjenom, odnosno za njegovim opozivom. Zašto je tome tako? Je li to osobna kvalifikacija? Ma ne, nije nipošto. Međutim, činjenica da on provodi politiku uhljebljivanja na ključnim mjestima u ovoj zemlji, kad kažem uhljebljivanja, mislim da je meritorno jedino da imate stranačku iskaznicu i da ste njemu lojalni, a na račun stručnosti, profesionalnosti, predanosti, poštenja i svih drugih vrijednosti koje bi trebale biti meritum stvari u državi koja želi ući u natjecanje sa suvremenim svijetom. Pa hajmo konkretno o činjenicama koje danas znamo iz afere HEP. Rekao sam i pohvalio sam i na kraju to je bila inicijativa Domovinskog pokreta. Morali smo imati zaštićenu cijenu plina, poglavito onog hrvatskog za sve naše građane, da imamo jeftine, odnosno niske račune, već kad je došlo do gospodarske krize i rata u Ukrajini. I to je ono što je vlada dobro učinila kad je poslušala Domovinski pokret i učinila ono što smo predlagali. Međutim, nažalost, o dobrim stvarima i s dobrim stvarima tu priča staje. Kako sam zadnji put rekao, vlada je zaspala. Propust je isključivo vlade Republike Hrvatske, na čijem je čelu Andrej Plenković, i dva ključna čovjeka u ovoj priči, ministra gospodarstva i direktora HEP-a, koje je upravo on imenovao, jer su zaspali i propustili ne ukinuti uredbu vlade koja je određivala da se u današnjim danima cijenu otkupljuje po rekordno niskim cijenama, samo su trebali pustiti da ta uredba istekne. Međutim, oni nisu ni to, oni su u ožujku, unatoč dopisima koje je očigledno direktor HEP-a slao u vladu, oni su to propustili napraviti, nego čak donijeli novu uredbu. Kad pričamo o uredbi, moram radi građana reći, riječ je o zakonskom aktu, dakle, dužan si ga poštivati. Vlada ima tu ingerenciju. I sad odjednom niko nije kriv. Dakle, jasno je tko je kriv. Ne možete iz ovoga izuzeti gospodina Andreja Plenkovića. Nije izravno odgovoran, ali odgovoran jer je on imenovao ministra gospodarstva i on je dao svoj blagoslov na imenovanje šefa HEP-a. Znači, to su njegovi ljudi. Što mislim da će Andrej Plenković napraviti, što mora napraviti? Mora se riješiti ta dva balasta, to je njegova odgovornost. Grubo su pogriješili u svojim procjenama i oštetili proračun i HEP-a i, naravno, Republike Hrvatske. Međutim, pitam se gdje je u tom svemu i odgovornost Andreja Plenkovića. Zašto ovo kažem? Kad fališ jednom, dva put, tri put ljudski je, to je okej, svi pogrešimo u procjeni. Kad izbornik bilo koje momčadi fali, promaši s procjenom četvrti, peti, šesti, sedmi put, to je već vrlo upitno i ne možemo govoriti o dobrom izborniku. Međutim, što se događa kad fališ sa izborom 20 i više puta? To je iskaz nevjerojatne nesposobnosti da je riječ o bilo kojem iole profesionalnom klubu ili tvrtki davnih dana bi letio. Jedino što je moralno, a što od njega, nažalost, ne možemo očekivati ovih dana, jeste da zbog tih 20 i 30 propusta podnese ostavku. Ponovit ću, zbog jednog, dvojice, ne. Daj im otkaze, pošalji ih doma, ali nakon toga imenuj ljude iza kojih će stajati i ljudi koji će donositi rezultat. Njemu se ovo događa 20 i neki puta. Ne može biti da su ljudi više krivi. Kriv je izbornik i kriv je selektor koji ih je odabrao. Međutim, to je što se tiče te afere što imam za reći.